Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobro nam došli u emisiju Podravina i Prigorje. Danas vam donosimo prilog o potpisivanju deklaracije u dobrom društvu, proslavu Dana žena u udruzi Samaca Koprivnica, najvažnije točke Đurđevačkog gradskog vijeća te brojne druge zanimljivosti. Ostanite uz našu emisiju. Predsjednici pet stranaka u Koprivnici su potpisali deklaraciju o dobrom društvu. O čemu se radi doznajte u našem prilogu, a nakon toga krećemo na proslavu Dana žena u Koprivničkoj udruzi Samaca. Deklaracija o dobrom društvu navodi kako su sloboda, rad, jednakost i solidarnost najveća na ljestvici društvenih vrijednosti, a zalaže se i za nastavak reforme obrazovanja, svima dostupno i javno financirano zdravstvo, decentralizaciju, zaštitu radnika i njihovih obitelji, te razvoj malog i srednjeg poduzetništva. Deklaraciju su u Koprivnici potpisali predsjednici pet stranaka. Ispred SDP-a Davor Bernardić, HSS-ov Krešo Beljak, predsjednik HSU-a Silvano Hrelja, u ime Hrvatskih laburista David Pregovac, te predsjednik stranke Naprijed Hrvatska Ivo Josipović. Vi znate koliko sam se ja zalagao upravo za neko novo jedinstvo na ljevici i ljevom centru. Puno nade polažem upravo u deklaraciju kao prvi programski korak. Nadam se da će se i druge, prije svega ljeve, ali centrističke stranke pridružiti i da će to biti početak neke bolje politike za Hrvatsku. Ono što je najvažnije je da taj potencijal koji deklaracija nosi, evo, prenesemo na ulice, da prenesemo među ljude i da to bude početak jednog novog saveza ljevice, centra, rekao bi, građanske, demokratske Hrvatske sa građankama i građanima. Pa Hrvatska je bila uspješna, kao što sam rekao, samo kad je bila u dijalogu i samo kad je postigla konsenzus. Prvi put u Domovinskom ratu, a drugi put kada smo ostvarili euroatlantske integracije. Nažalost, danas nema ni dijaloga i daleko smo od konsenzusa. I zato smo danas napravili prvi korak na dugom putu izgradnje dijaloga i konsenzusa za Hrvatsku 21. stoljeća za dobro društvo. Ovo su temelji za suradnju svih progresivnih snaga u društvu. Pozivamo sve da nas se priključe u izgradnji bolje, uspješnije, otvorenije, slobodnije i tolerantnije zemlje. Bernardić je pojasnio i zašto su za mjesto potpisivanja izabrali upravo Koprivnicu. Zato jer je to jedini grad u Zagreb koji je sjedište multinacionalne kompanije, Podravke, okosnice hrvatskog gospodarstva, proizvodnje hrane, vrijednih ljudi Podravina i cijelog sjevera Hrvatske, koji se, nažalost, u zadnjih nekoliko tjedana smo vidjeli sve efekte ove vlade koja je podrumski kadrovirala, smjenjivala uprave preko noći i sastajala se van bilo kakvog okrilja javnosti. I to je nešto što u Hrvatskoj ne smijemo dopustiti. Da državne kompanije, da okosnice razvoja našeg gospodarstva i da Hrvatska ikad bude ikome ići bankomat iz ona partikularnih pojedinačnih interes. Spomenulo se ime bivšeg predsjednika uprave Podravke Zvonimira Mršića u vezi njegovog mogućeg povratka u političke vode. Bernardić je kazao kako se njegovog povratka ne boji, već ga priželjkuje. Pa nismo razgovarali o njegovom političkom angažmanu, mada je on jedna od institucija SDP-a i čovjek koji sasvim sigurno može dati svoj doprinos unutar SDP-a, ali razgovarao sam, pa da, stalno s njim razgovaram. Morate razgovarati s onima koji imaju znanje i iskustvo. Potpisnici deklaracije zaključili su kako dobro društvo počinju graditi već ovog svibnja na lokalnim izborima. Dan kada se slave ekonomska, politička i društvena postignuća žena, raspravlja se o njihovom trenutnom statusu i borbi za ravnopravnost obilježen je i u Koprivnici, i to u organizaciji Udruge Samaca koja je pripremila prigodan program. Mi smo za danas priredili plesnu skupinu, dramski program. Gospođa Nevenka, ona će imati jedan skeč ili referat u povodu 8. marta. Znači, to je bit jednog druženja. Pozvali smo žene, evo, u čas dana žena, svaka žena je dobila jedan jedan cvijet jaglac, umjesto karamfila on će uvenuti, a jaglac će ovdje trajati, ipak duže cvasti će i podsjetit će se na današnji dan gdje su bile, gdje su se družile. Ova proslava nama jako puno znači, jer godinama je žena borila se za ta prava
konačno nakon dugo, dugo godina je uspjelo. A ja ću vam sve pokušati reći u mom recitalu. Nisu oduvijek žene bile ono što su sada. Godinama su se dokazivale teškom mukom i s puno rada. Klara Cetin i Roza Luxemburg, kao i mnoge svjetske dame, kroz borbu za ženska prava stale su muškima rame uz rame. Danas je žena svugdje, na putu za svemir, prvak na skijačkoj stazi, predsjednica delegat u vladi, vojnički korak spremno gazi. Ona je liječnik, osvaja svijet iz zraka, ona je čuvar rada i bankar iz provodnih vlaka. Pored svih poslova što svaki dan rade, one su pedagozi i osvajači estrade. Žene su tako godinama stvarale, a danas još i više. Dokazale su što mogu i znaju, o njima i svjetske povijest piše. Program su uveličali mladi plesači športskog plesnog kluba Ritam Koprivnica, dobitnici brojnih priznanja i medalja, koji su izveli standardne i latinsko-američke plesove, a svoje su plesne vještine pokazali i članovi udruge. Posebno oduševljenje izazvala je predpremijera romantične komedije Glave skup, a noge širom, koju je napisala Vesna Hadelan, a izvela glumačka družina Optujski zvon, koja ove godine slavi 25. obljetnicu. Događa se, nažalost, jedna teška situacija u kojoj dolazi do ovrhe kuće u kojoj žive tri generacije žena. Majka, baka i unuka. I sad, kad sve izgleda da tone brod, unuka je poduzetna i pronađen posao i one odlaze na rad, a ujedno i pronalaze svoje ljubavi. Pa nikad nije kasno za ljubav, nikad nije kasno za sreću i one neću otkriti šta se događa. Uglavnom, evo, to je tema, znači bude sretni završetak, bez obzira što počinje tužno. Dan u znaku ljubavi i uspješnih žena koje su dobile svoj sretan završetak nastavljen je veselim zajedničkim druženjem. U sljedećim minutama donosimo vam najvažnije točke dnevnog reda sa sjednice Đurđevačkog gradskog vijeća, a zatim krećemo na preventivnu hakovu akciju Vidi i klikni. Pogledajte priloge. Đurđevački gradski vijećnici bili su jednoglasni oko svih točaka dnevnog reda. Između ostalog donesena je odluka o prijavi projekta izgradnje sanjkališta u prigradskom naselju Sveta Ana na natječaj programa ruralnog razvoja kako bi se obogatila turistička ponuda grada i okolice. Vrijednost projekta nabave opreme za sanjkalište iznosi 3,5 milijuna kuna, a prijavom na natječaj nastoji se ostvariti sufinanciranje od 90%. Mislimo razvijati određene sadržaje koje nema sam grad Đurđevac, znači mi nemamo sankalište. To su u biti, ako malo pogledate kakvi su to sankališta, dosta moderna, mogu funkcionirati i po ljeti, po zimi, sustav određenih tobogana. Tako da ovoga želimo privući i napraviti određenu atrakciju tim mjestima da ljudi ostanu tamo živjeti, odnosno da još uz to razviju i neko zanimanje, odnosno sam posao. Postoji vjerska staza, postoji planarska staza, neke agencije već duži niz godina nude i ponudu Svete Ane u svojoj promociji. Mi sad pokušavamo i zaštititi našu Zlevanku kao nematerijalno kulturno dobro. Tako da ono, nije ovoga, nisu te priče same ono nastale od sebe, nego je to dugi niz rada, a ovo je samo još jedan doprinos kad nekim značajnim evropskog novca možemo stvoriti dodatne vrijednosti. Na prijedlog gradonačelnika Željka Lackovića, koji je usvojen potporom vijećnika, novi športsko-rekreacijski centar nosit će ime Vlade Leščana, nedavno preminulog potpredsjednika gradskog vijeća i dugogodišnjeg aktivnog i svestranog sportaša. Usvojen je i program potpora poljoprivrednicima za tekuću godinu, koji je proširen na potpore za registraciju turističkih djelatnosti, unapređenje sadržaja i promociju poljoprivrednih gospodarstava. Smatramo da kad čovjeku omogućite da kupi plastenik koji vredi 70 tisuća i date mu 35, onda ste mu dali na neki način jedno radno mjesto. Tako da ovoga, to je taj princip gdje ono,
pokušavamo ljude samo zaposliti ili taj čovjek radi u nekakvoj firmi za onaj minimalac ili sam je kreator svoje sudbine, znači može zaraditi onoliko koliko želi raditi u principu. Također u Sirovoj Kataleni kraj Đurđevca obnovit će se društveni dom s nešto više od 4 milijuna kuna, a na sjednici se razmatralo i stanje u trgovačkom društvu Natura Milk Đurđevac te u đurđevačkim komunalijama i komunalijama Plin, no ta je točka dnevnog reda bila zatvorena za javnost zbog poslovne tajne, kako je to pojasnio predsjednik gradskog vijeća Marijan Ružman. Već petu godinu zaredom Autoklub Koprivnica u suradnji s gradskim dječjim vrtićima, ali i onima u okolnim općinama, provodi prometno-edukativnu akciju Vidi i klikni, koju je osmislio Hrvatski autoklub. Interaktivna radionica namijenjena je djeci najstarijih vrtićkih skupina kojima se pojašnjavaju prometna pravila te važnost sigurnosnog pojasa i korištenja autosjedalice. To je mali autić u kojemu se oni voze, pa je jedan lutak koji se zove Hakić. Taj lutak Hakić, on glumi najprije zločestog dječaka koji se neće vezati, pa onda kod naglog kočenja Hakić ispada i to je znači djeci interesantno, oni se tome nasmiju, ali onda dobiju upozorenje da to nije smiješno, nego da je to upravo suprotno. Onda se kasnije Hakić veže, pa je onda opet se vidi da Hakić ne ispada. Onda sva djeca prođu prometnicom, jasno simulaciju, hodanja prometnicom, pa hodanjem između dva ova napuhana automobila, koji su također prigodno ukrašeni, da su im zanimljivi, ali uglavnom, kroz jednu takvu, velim, interaktivnu radionicu, oni to jako dobro prihvaćaju. I ja sam to na vlastitom unuku vidio jučer, odmah baku hvata i kaže lijevo, desno, lijevo, desno. Znači to je jedna potvrda da djeca stvarno skeniraju i da prihvaćaju taj program. Mališani smo upitali što su naučili. Ja sam naučila da se moraš držati za ruku kad hodiš po pješaku, kad prelaziš cestu ne, i da moraš sjediti u sjedalici zavezan, a djeca ne smiju sjediti napred. Kako se ti voziš u vrtić? Te voze mama i tata? Da. Znači sjediš uvijek iza? Uh-huh. U sjedalici, imaš svoju sjedalicu? Da, imam. I vežeš se? Da, tata i mama me vežu. Pogledaš lijevo, desno, lijevo, i onda ako krene auto, onda moraš stati. Ako ne krenem, možeš ići. Odgajateljice su naglasile kako je učenje o prometnoj sigurnosti od najranijih nogu iznimno važno, te kako sudjeluju svake godine u ovom programu, ali i provode slične aktivnosti u vrtićima. Pa evo, često organiziramo šetnje, kad se krećemo vani, djeca proučavaju znakove, vidimo i kako ljudi reagiraju na nas kada smo vani u velikoj skupini, a često surađujemo i sa policijom. Naša kvartovska policajka Ivana Šeničnjak je često s nama, pa zapravo djeca na takav način još više mogu naučiti kako se mogu kretati u cesti, zato što ljudi kad vide policajca u prometu zapravo drugačije reagiraju, a ne samo na nas, jer nam se dogodi kada izlazimo iz našeg vrtića zapravo da nam ljudi često puta ne stanu. Dodajmo kako je u edukaciju bilo uključeno 300-tinjak djece koje su na poklon dobila i prigodnu bojanku s prikazima dobrog i lošeg ponašanja u prometu koja će im služiti kao podsjetnik na sve naučeno. Bibliobus Koprivničke knjižnice i službeno je krenuo s provođenjem projekta poticanja rane pismenosti u ruralnim područjima. Nakon toga idemo u Galeriju naivne umjetnosti u Klebinama na izložbu Milana Nađa. Pogledajte priloge. Nakon što je projekt Bibliobusne službe Koprivničke knjižnice Rastemo čitajući, program poticanja rane pismenosti u ruralnim područjima Koprivničko-križevačke županije
osvojio nagradu organizacije Future Library u okviru programa INELI Balkans i 4000 eura, održana je svečanost početka uvođenja nove knjižnične usluge u dječje vrtiće. Za uspješnu realizaciju najzaslužnija je voditeljica projekta i bibliobusne službe Ana Škvarić. U projekt su uključeni dječji vrtići iz Peteranca, iz Drnja, Sigeca, Đelekovca i Legrada i namijenjen je djeci predškolskog uzrasta, znači najstarijim polaznicima dječjih vrtića i polaznicima male škole, to jest programa predškole. Ciljevi su, ima ih nekoliko, to je poticanje čitanja koje je jedan ono univerzalni cilj za nas knjižničare, poticanje čitanja od najranije dobi prvenstveno. Zatim drugi cilj je poticanje cjeloživotnog učenja i profesionalnog usavršavanja odgajateljica u dječjim vrtićima koje rade s tom djecom. Također potičemo digitalnu pismenost time što smo u vrtiće pustili, to jest nabavili tablete sa korisnim aplikacijama za učenje i igru. I nešto što smo nazvali kao posljednji cilj, nešto što smo nazvali jednakost u različitostima, znači potičemo njegovanje tolerancije, svijesti o važnosti jednakosti već od najranije dobi među djecom. Ravnateljica knjižnice Dijana Sabolović-Krajina naglasila je višestruke prednosti ovog projekta s obzirom da su čitateljske navike temelj razvoja brojnih drugih vještina i kompetencija. Podršku koprivničkom projektu dao je Janin kolega Aleksandar Stokić iz Narodne knjižnice u Doboju, također jedan od dobitnika INELI Balkans nagrade. U razgovoru sa mnom otkrio sam da pokrivaju dosta mjesta, dosta aktivnosti. Evo sad ovaj projekat će da iskoristi jako kvalitetno. Znači, obezbijedit će pristup materijalima, knjigama, tabletima i ostalim pomagalima djeci koja nisu u mogućnosti da dođu u biblioteku da koriste sve što biblioteke u gradu nude. Otkrili smo i što se nalazi u kutijama koje će otići u dječje vrtiće. U kutijama se nalazi građa za poticanje čitanja, to jest za čitanje iz užitka, to su slikovnice, priče, bajke. Zatim radni materijali za predškolce, to jest radni listovi prvenstveno. Zatim stručna literatura za odgajateljice u dječjim vrtićima i tablet računalo koje će koristiti i odgajateljice, ali prvenstveno djeca. Odgajateljice i ravnateljice vrtića zahvalile su na ovoj donaciji te dodale kako će biti od velike koristi u radu s djecom, što se posebno odnosi na djecu romske nacionalnosti, kojima je namijenjena slikovnica na bajaškom, hrvatsko-bajaški riječnik i slično. U sklopu projekta bit će organizirana i edukativna predavanja za roditelje vrtićaraca, a usluga bi se već 2019. godine mogla proširiti i na ostale vrtiće. Umjetnik Milan Nađ rođen je 1945. godine u Samoboru, odrastao je u Podravini, Ferdinandovcu i Đurđevcu, a kao učitelj je radio u Molvama i Viriju. Slikao je u slobodno vrijeme, a prvu je stručnu poduku primio od Ivana i Josipa Generalića 1968. godine, kada se i ozbiljnije počinje baviti slikanjem, posebno uljem na staklu. Ja sam k njima došao, nisam znal podlogu raditi, znate, to je teško, tehnika ta je posebna. I to je mene dosta mučilo, ali sam ja ostao uporan i evo, 70. godine, 71. druge, već sam ja u Švicarskoj, već sam na nivou bivše one države među najboljim naivcima, klinac sa 20 godina. I to mi dalo poticaja. Ne? U 45 godina stvaralaštva izlagao je diljem zemlje i inozemstva na 40 samostalnih i 350 skupnih izložbi. Član je Društva naivnih umjetnika Hrvatske i jedan od utemeljitelja likovne radionice Virje, te polaznik brojnih likovnih kolonija. Jer zapravo svako od nas mora bilježiti život ovoga kraja, ono što je bilo lijepo, što je naročito se zaboravilo već. Ja na svojim slikama nastojim radost dati, ne dajem tugu, nikad sprovod nisam nacrtal kolinje i tako neke stvari. Ja volim radost, zato me i zovu slikar životne radosti. Prva samostalna izložba u galeriji naivne umjetnosti u Hlebinama nosi ime jedne od njegovih najreprezentativnijih slika Zavičaj na dlanu.
Zbog čega? Zato što smo smatrali da je riječ o paradigmatskoj slici iz više razloga, odnosno spaja ono što je njemu najbitnije, tu fascinaciju zavičajem i ljubav prema njemu, koju će pokazati i samim načinom slikanja, gdje će zavičaj prikazati u izdubljenom deblu kojeg će obgrliti rukom, a taj će motiv ponoviti još dva puta prikazujući i Samobor i Virje, dakle sva mjesta koja su bitna za njegov život. A s druge strane će ta slika otkriti i neke osnovne postulate koji će se kroz njegovo stvaralaštvo ponavljati, a to su, mislim da se može na prvu primijetiti da je riječ o mnoštvu boja koje će u početku biti u zagasitijim tonovima, kasnije će postati vrlo jarki, žarki kako bi odaslali još više ono što on najviše želi prikazati, a to je radost života. Nađe ističe kako mu je u planu izdati monografiju na kojoj radi već 2 godine s akademikom Mijom Ivurekom i Stankom Špoljarićem. Svjetlo dana trebala bi ugledati uskoro, a do tada možete uživati u njegovoj izložbi u galeriji Hlebine, koja ostaje otvorena do 4. travnja. Dragi gledatelji, hvala što ste bili s nama u još jednoj emisiji Podravina i Prigorje. S novim temama čekamo vas za točno tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav od ekipe Srce televizije.